židovskoj žetvi gospodin umjesto da od jaraca pravi ovce, on je tražio slijepe i raspršene ovce Izraela, pozivajući sve koji su već bili njegove ovce kako bi mogli čuti njegov glas i slijediti ga. Ova zapažanja o predslici daju nam nagovještaj karaktera dijela za koje je sada vrijeme u sadašnjoj žetvi ili vremenu sakupljanja. Drugo i veće sijanje pod mnogo povoljnim okolnostima mesijanskog doba i kraljevstva uskoro će početi. Zaista, sjemenje istine o dolazećoj obnovi itd. koje će proizvesti dolazeći plod, čak je i sada bilo ispušteno tu i tamo u žudeća istine gladna srca. Međutim, to je sada samo sporedno djelo, jer poput svoje židovske praslike, sadašnja je žetva vrijeme za sakupljanje onih koji se nazivaju crkvom, takozvano kršćanstvo, da pravi sveci koji su sakupljeni iz nje mogu biti uzvišeni i pridruženi svom gospodinu, ne samo da propovjedaju istinu, nego također da pokrenu veliko djelo obnove svijeta. U toj žetvi moraju biti razvojeni pšenica od kukolja. Ipak, oboje od tih klasa prije razdvajanja sačinjavaju nominalnu crkvu. Pšenica su prava djeca kraljevstva, istinski posvećeni, nasljednici, dok su kukolj nominalna, ali ne prava Kristova crkva ili izgledna nevjesta. Kukolj su klasa koju je spomenuo naš gospodin, koji ga zovu gospodinom, ali ga ne slušaju. Evanđelje po Luki, 6. poglavlje, 46. redak. Po vanjskom izgledu, dvije su klase često toliko slične da se zahtjeva pomno ispitivanje da bi ih se razlikovalo. Njiva je svijet u usporedbi. I pšenica i kukolj zajedno, kukolj je mnogobrojniji, sačinjavaju ono što se ponekad naziva kršćanski svijet ili takozvano kršćanstvo. Povremenim ili redovitim pohađanjem vjerskih službi, nazivajući se kršćanima, slijeđenjem izvjesnih rituala i obreda i bivajući manje ili više izravno poistovjećeni sa nekim vjerskim sistemom, kukolj izgleda poput i ponekada i prolazi za Božju od srca posvećenu djecu. U takozvanim kršćanskim zemljama svi se izuzev deklariranih nevjernika i židova broje kao kršćani i njihov broj, uključujući nekolicinu u potpunosti posvećenih svetaca, je procijenjen na 180 milijuna Grko- i Rimokatolika i oko 120 milijuna protestanata. To je bilo u vrijeme pisanja ove knjige. Samo da naglasim. Tijekom evanđelskog doba upute našeg gospodina su bile ne pokušavati razdvajanje prave od krivotvorene djece kraljevstva, jer za postići potpuno razdvajanje zahtijevalo bi opće preokretanje svijeta ili polja na glavačke, opći poremećaj pšenice, isto tako kao i kukolja. On je stoga rekao, pustite oboje, neka raste zajedno do žetve. Međutim, dodao je, u doba žetve, reći ću žeteocima, odnosno anđelima ili glasnicima, skupite najprije ljulj i svežite ga u snopove da se spali, a pšenicu skupite u moju žitnicu. Evanđelje po Mateju, 13. poglavlje, 30. redak. Stoga, u vrijeme žetve, mi moramo očekivati opće djelo razdvajanja, dotad zabranjeno. Iako su oni koji su bili simbolizirani sa pšenicom uvijek bili ohrabrivani da stoje čvrsto u slobodi za koju ih je Krist oslobodio i da izbjegavaju isprepličuće saveze sa otvorenim prijestupnicima i sa vukovima u općijem ruhu, ipak oni nisu pokušali povući liniju
između klase potpuno posvećenih, dakle pšenice ili svetih, i kukolja koji ispovijedaju Kristovo ime i učenja i koji do neke mjere dozvoljavaju da ta učenja utječu na njihovo izvanjsko vladanje, ali čije su želje srca daleko od Gospodina i njegove službe. To prosuđivanje srca, motiva i tako dalje, koje je van naše moći i za koje je Gospodin zapovjedio da ga u potpunosti izbjegavamo, je upravo ono što su različite sekte sve nastojale ostvariti, pokušavajući odvojiti, staviti pšenicu na ispit i isključiti kao kukolj ili kao heretike sa strogim vjerskim kredima ljudske proizvodnje sve one koji ispovijedaju kršćanstvo, a čija se vjera ne uklapa točno u njihove različite lažne mjere. Ipak, kako su neuspješne bile sve te sekte? One su postavile lažne, nebiblijske norme i učenja koji su zaista razvili mnogo kukolja i ugušili i odvojili pšenicu. Naprimjer, učenje o vječnom mučenju u paklu svih koji nisu članovi crkve. Premda to sada postaje znatno preinačeno, pod utjecajem svjetla našeg vremena, koje je mnoštvo kukolja ta pogreška proizvela i kako je ugušila i zaslijepila i spriječila pšenicu od ispravnog priznavanja Božeg karaktera i plana. Mi danas vidimo koju su pogrešku napravile različite sekte u neslijeđenju Gospodinovog savjeta. Da puste da pšenica i kukolj, sveci i oni koji to tvrde, rastu zajedno bez pokušavanja razdvajanja. Pošteni ljudi u svakoj sekti će priznati da je u njihovoj sekti mnogo kukolja, onih koji to tvrde, a ne svetaca, i da su izvan njihovih sektaških zasuna mnogi sveci. Prema tome, nijedna sekta danas niti može ili tvrdi da je u njoj sva pšenica i da je slobodna od kukolja. Mnogo bi manje bila odvažna bilo koja zemaljska organizacija, izuzev Krista Delfijanaca i Mormona, da tvrdi kako sadrži svu pšenicu. Dakle, oni su bez ikakvog izgovora za njihove organizacije, teološke ograde itd. Oni ne razdvajaju pšenicu od kukolja, niti to razdvajanje srca može išta potpuno i temeljito ostvariti, izuzev metode koju je Gospodin odredio, a koja će biti stavljena u izvršenje u vremenu žetve. To pokazuje potrebu za znanjem kad je vrijeme blizu i kad je pravo vrijeme da počne razdvajanje dijela žetve. I naš Gospodin, ispunivši svoje obećanje, nije nas ostavio u tami, nego daje tu pravovremenu informaciju svima čija su srca spremna za nju. Ali vi, braćo, niste u tami da bi vas taj dan zatekao kao lopov, prva poslanica Solunjanima, 5. poglavlje, 4. redak. Istina za koju je sada vrijeme je srp u toj žetvi, baš kao što je sličan srp bio korišten u židovskoj žetvi. Žeteoci, anđeli, bilješka kaže riječ anđeo znači glasnik, dakle ili glasnici, sada su Gospodinovi sljedbenici, baš kao što je slična klasa bila žeteocima u židovskoj žetvi. I iako je drugima tokom doba bilo rečeno da ne pokušaju razdvajati pšenicu od kukolja, ipak onima koji su sada spremni, dostojni i poslušni, Gospodinov plan i priprema će biti tako jasno pokazani da će oni prepoznati njegov glas u vrijeme žetve. Kako govori, zamahni srpom sadašnje istine i skupite mi svece moje, one koji žrtvom savez sa mnom sklopiše. Oni će biti moji, govori Gospodin nad vojskama, u onaj dan kada uredim svoje dragulje. Psalam 55. stih, knjiga proroka Malahije, 3. poglavlje, 17. redak. Ne samo da je to vrijeme za sakupljanje svetih sa istinom, dakle u jedinstvo s njihovim Gospodinom i međusobno, i iz zajedništva sa onima koji samo tvrde da su to kukoljem, nego je to također vrijeme za čišćenje polja sa
sakupljanjem kukolja, pljeve, korova i tako dalje u pripremi za novo sijanje. U jednom smislu, pšenica je sakupljena između kukolja, zbog izobilja kukolja. Kao kada Gospodin kaže, iziđite iz nje, narode moji. Ipak u drugom smislu, odvajanje je ispravno predstavljeno sa kukoljem koji je bio sakupljen od pšenice. Zaista, pšenica ima mjesto sa pravom. To je polje pšenice, ne polje kukolja. Svijet čovječanstva naime se smatra zemljom iz koje su pšenica i također i kukolji izrasli i razvili se. Stoga tu nema mjesta kukolju i potrebno ga je ukloniti. Gospodin je započeo polje pšenice i pšenica predstavlja djecu kraljevstva. Evanđelje po Mateju, 13. poglavlje, 38. redak. I budući da je polje ili svijet dano njima i već im pripada po obećanju, usporedba pokazuje da stvarno kukolj je taj kojeg se sakuplja i spaljuje, ostavljajući polje i sve na njemu, pšenici. Kukolj je vraćen zemlji, odnosno svijetu, otkud je došao. I prvine pšenice imaju biti sakupljene u žitnicu, tako da zemlja može donijeti drugi urod. Pšenica nije trebala biti vezana u snop. Zrna su prvobitno bila posađena odvojeno i neovisno, da se povežu kao samo jedna vrsta pod sličnim uvjetima. Međutim, usporedba objavljuje da će jedan od učinaka žetve biti vezivanje kukolja u snopove prije spaljivanja ili vremena nevolje. I to je djelo u tijeku posvuda oko nas. Nikada nije bilo vrijeme poput ovoga za radničke sindikate, kapitalističke fondove i zaštitničke udruge svake vrste. Civilizirani svijet je polje usporedbe. U njemu su tijekom reformacije vjetrovi doktrinarnih svađa sa svih strana bacili pšenicu i kukolj zajedno u velike grupe ili denominacije, jedan naginjući u jednom pravcu doktrinarno, a druga u drugom. Ovo je okupilo pšenicu i kukolj skroz zajedno i uzelo mnogo od individualnosti svih. Doktrinarni vjetrovi su davno prošli, ali podjele su se dalje nastavile iz navike i samo se tu i tamo neka glava pšenice pokušala podići ka ispravnosti od težine mase. Međutim, sa vremenom žetve dolazi oslobađanje pšenice od težine i zapreke kukolja. Srp istine priprema tu klasu za slobodu za koju ih je Krist prvobitno sve bio oslobodio. Premda isti srp ima suprotan utjecaj na kukolj. Duh kukolja je prema sektaškoj veličini i pokazivanju umjesto prema individualnoj poslušnosti i odanosti Bogu. Stoga, sadašnje istine, za koje se jednom bilo otkrilo da im je sklonost osuditi sav sektarianizam i da stave na ispit svakog pojedinca, oni odbacuju i snažno im se protive. I premda sklone da se međusobno ujedine, sve se sekte udružuju u suprotstavljanju raspadajućim tendencijama sadašnje istine, do te mjere da privlače uzice polagano, oprezno, no ipak čvrsto na svo individualno razmišljanje i proučavanje vjerskih tema, sve dok se njihove organizacije ne raspadnu na komade i sva se pšenica oslobodi, ostavljajući ništa nego kukolj.